Ministarstvo unutarnjih poslova 8. studenog pokrenulo je akciju Živim život bez nasilja. Upravo ćemo o toj temi razgovarati. U kojem će smjeru biti usmjerena akcija Živim život bez nasilja, doznaćemo od naše drage gošće, glasnogovornice Policijske uprave Brodsko-posavske, gospođe Kate Nujić. Dobro vam večer, dobrodošli u emisiju. Dobro večer, još bolje vas našla. Iako smo već u uvodu dosta toga rekli, počujemo zapravo što znači ova akcija, u kojem će smjeru biti usmjerena, kao što rekoh, i do kada će trajati. Živim život bez nasilja. To je zapravo naziv kampanje koja je pokrenuta na nivou MUP-a u suradnju i financijsku podršku UN-a u Republici Hrvatskoj. Povod je 25. studenog kad se obilježava Međunarodni dan sprječavanja nasilja nad ženama. I isto tako zaključci međuresornog sastanka nasilje u obitelji i nad ženama, kojeg je početkom listopada inicirala policija. Ova kampanja se provodi i na području Policijske uprave Brodsko-posavske u vremenu od 8. do 24. studenog. A mi smo naše sugrađane danas pitali, bili oni ukoliko su svjedoci nasilja ili primijete nasilje u susjedstvu ili u obitelji, to i prijavili. Pa pogledajmo zajedno. Svakako, već sam jednom imala takvu priliku. Čula sam jauk djeteta i lupanje stakla i odmah sam otišla u sobu. Da ne bude javno, ali sam zvala. Zvala sam policiju, pa neko ne riješe. Znate? Pa jesu, došli su odmah. A bilo je u stvari, bilo je baš nasilje, tukli su se i lupali su, kasnije smo čuli, jel? I tako. Pa naravno da bi prijavila. Naravno da bi prijavila. Ne može se neko iživljavati na nekome. Ne znam šta bi drugo vam mogla reći, da. Prijavila bi. Jeste imali priliku vidjeti kao? Ne. Pa ja mislim da bi prijavila. Da se to mora nekako riješiti, a ne da neko mora trpiti ili ispaštati ili tako. Bi prijavio bi policiji. Kad bi pravio nasilje kako? Bi rado. Zavisi. O čemu? Ako je zaslužio, neka maltretira. A ako nju maltretira? Kažem, zavisi. Ako je zasluga, ne može čovjek se pustiti da ga neko baš neka uzvrati. A mislite da muškarac treba fizički obračunavati se sa ženom? Ako mora. Ali ne ovako, bez veze. Ali ako mora. Nek policija raspravi. Policija nek raspravi kad uvodi, ako on napada ženu ili žena njega, nek raspravi policija, bolje prijaviti. I onda bi prije se smirili. Pa ko je daje kriv? Bi. Svakako. Ne bi se uključavao? Ne bi. Zato što mi je odvratno sve što se dešava i ovo naročito među mladima u školi i tome slično. I ono što moj sin kaže, uvijek mislim da je to jedan dobar dio roditeljske krivice. Kod djece. A za obitelj, žene su same krive što trpe. Evo, vidjeli smo različite komentare. Hoćete li možda prokomentirati ovu anketu? Većina građana bi ipak prijavila nasilje, no koliko se to zapravo često događa? Koliko tako drugi je prijavljuju nasilje? Tako je, evo, ovo je vrlo pozitivno, pohvalno i dakako pozdravljamo ovakvu reakciju građana. Građani bi uistinu trebali prijavljivati bilo kakav oblik, vrstu nasilja u obitelji, u svojoj okolini, bez obzira na sve. Znači 192, ako se čuje